Da li vjeruješ ili samo vjeruješ da vjeruješ? Postoji velika razlika između biti uvjeren u nešto i vjere. Važno je shvatiti tu razliku da bi mogli moliti u silnoj vjeri, a ne samo u uvjeravanju da vjerujemo. Riječnička definicija uvjerenja je prihvaćanje da je izjava istinita ili da nešto postoji. Ali što je vjera? Vjera je sigurnost u ono čemu se nadamo i dokaz za ono što ne vidimo. Ali vjera ne ostaje samo u vjeri. Vjera je vidljiva u akciji. Uvjerenje se ne pretvara automatski u djelovanje. Iako ima potencijal promijeniti ili oblikovati vaše ponašanje, nema jamstva da hoće. Vjerovanje u svom najelementarnijem obliku odnosi se na ono što prihvaćate da je istina, a ne na ono što s tim činite. Jer ne piše po vjeri sjedimo, nego piše po vjeri hodamo. Mogu li vjerovati u nešto, ali ne imati vjere? Ako ste do sada pratili tok misli, mislim da znate odgovor na ovo pitanje, a to je da. Možete vjerovati u nešto, a ne imati vjere. Ljudi to rade svaki dan. Dati ću vam primjer. Ljudi vjeruju da mogu iskočiti iz aviona s padobranom, povući uže i padobran će se otvoriti i omogućiti im da sigurno slete na tlo. Možete pitati bilo koga i oni će prihvatiti da je izjava istinita. Međutim, druga je stvar učiniti korak da uđeš u avion, iskočiš sa padobranom iz aviona i povučeš uže. Ovo ne zahtijeva vjerovanje, ovo zahtijeva vjeru. Vjera zahtijeva od nas da djelujemo u skladu s onim u što vjerujemo. Prava vjera nije samo izreka, nego i čin. Mogu li kršćani vjerovati u Boga, a da nemaju vjere u njega? Kratki odgovor je da. Bilo je trenutaka u našem životu kada smo vjerovali u Boga, ali je nedostajala vjera u njegovu sposobnost za proboj. Test ovoga nije bilo u onome što smo mislili, već u onome što nismo činili. Postupci koje nismo poduzeli pokazali su da nam nedostaje vjere u tom trenutku. Iako smo znali o Božjim obećanjima i mogli pjevati o njegovoj vjernosti, borili smo se djelovati u vjeri jer smo samo bili uvjereni, ali ne hodali u vjeri. Možda smo čak i po koji put zakoračili, ali u svojoj snazi, a ne u vjeri. Budući da postoji razlika između vjere i uvjerenja, kako doći od mjesta uvjerenja do mjesta prave vjere? Odgovor će zvučati jednostavno, ali evo ga, korak po korak, jedna po jedna akcija. U nekom trenutku na našem putu s Isusom morat ćemo napraviti korak u kojem ćemo pokazati svoju vjeru u njega našim djelima. Ja vjerujem, pomozi mojoj nevjeri je jedna od najiskrenijih molitva koju možemo čuti. No budemo oprezni da ne upadnemo u zamku krivog razmišljanja od kuda vjera potječe. Kome se ovak čovjek u ovoj priči obrati u svojoj nevjeri? Pa Isusu. Bog kaže da svatko tko čuje radosnu vijest neće ju i prihvatiti. Izaija je o tome rekao: Gospodine, tko je povjerovao našoj poruci? Vjera dakle dolazi upravo slušanjem radosne vijesti o Kristu. Dakle, vjera dolazi od slušanja evanđelja. Zato je izuzetno važno da redovito slušamo i čitamo evanđelje. Izgovorena Božja riječ ima nadnaravnu silu da izgradi vjeru u srcu slušatelja. I zaista kada osjećamo ponekad neku slabost naše vjere, možda bi baš onda trebali poslušati evanđelje kao lijek. Druga zamka može biti da mi nekako možemo stvoriti vjeru našim rukama. Ne možemo nikako sami producirati vjeru kroz službe i rad za kraljevstvo kao neki radnici u tvornici koji rade na tekućoj vrpci. I kakva je to sloboda? Ako to shvatimo, onda i shvatimo da naša vjera, hvala Bogu, ne ovisi o nama nego o Bogu. I kada osjećamo da smo slabi u vjeri, trebamo se obratiti Kristu, da On u nama povećava vjeru. Prava slobodna vjera nema tog pritiska u nama da ju mi ikako možemo sami stvoriti, jer milošću smo spašeni po vjeri i to nije od vas, to je Božji dar, ne po djelima da se netko ne bi hvalisao. Kako divno! Ako smo slobodni od grijeha, onda smo i slobodni i od grijeha nevjere. Ako mislimo da nemamo više vjere, to je laž od neprijatelja, zato što nas je Bog oslobodio od nevjere na križu.
ako mislimo da ta vjera ovisi o nama. I to je laž, jer Bog je taj koji stvara u nama vjeru kroz svoju živu i silnu riječ i radosnu vijest o Kristu. Postoje silni svjedoci vjere u Bibliji koji nam mogu biti dobar primjer te prave slobodne vjere. Noa je vjerom sagradio korablju dok još nije padala kiša. Abraham se vjerom zaputio ne znajući kamo ide. Mojsijevi roditelji su ga vjerom sakrili. I tu još ima puno više tih svjedoka vjere. Zato i mi, okruženi tolikim oblakom svjedoka, odložimo svaki teret i grijeh koji nas lako zaposjeda te strpljivo trčimo u boj koji je pred nama. Uprimo pogled u Isusa, autora i dovršitelja naše vjere, koji je zbog radosti što je stajala pred njim podnio križ, pošto je prezreo sramotu, te je sjeo s desna prijestolja Božjeg.